Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u Otvoreno. HEP je u ovim kriznim vremenima bio amortizer poskupljenja električne energije. Potreban mu je novac zbog pretrpljenih gubitaka nastalih provođenjem odredbi iz vladina paketa mjera pomoći građanima i gospodarstvu. Ostaje u 100%-nom vlasništvu države koja mu daje dioničarski zajam od 400 milijuna eura. Zatim slijedi dokapitalizacija od 500 milijuna eura. Je li s obzirom na financijsko stanje glavne energetske kompanije dokapitalizacija uistinu potrebna? Što ako je Europska komisija ne dopusti, u kojoj mjeri HEP izgubio investicijski potencijal? Gosti večerašnjeg Otvorenog su Ivo Milatić, državni tajnik u Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja. Večer. Profesor dr. Mladen Vedriš, Visoko učilište Efektus. Dobro večer. Profesor dr. Igor Dekanić, stručnjak za energetiku. Dobro večer. Gospodo, dobra večer, dobro došli u Otvoreno. Gospodine Milatiću, prije nego se uhvatimo do kapitalizacije, možda za početak da nam otkrijete financijsku krvnu sliku HEP-a, pogotovo u vrijeme otkako su počele ove vladine mjere pomoći, o kolikim gubicima zapravo govorimo. Pa još nema konačnih podataka koji su objavljeni, tako da službeno ne mogu reći koji su gubici, ali ima podatak koji govori da je na 36. prošle godine taj gubitak bio negdje oko milijardu i nešto sitno kuna. Znači, za očekivati je da će on višestruko biti veći, obzirom da je slijedio onaj drugi dio godine kada se posebno na turističke sezone smo imali veliku potrošnju. Mi znamo da smo suočeni bili sa jednom izrazito lošom hidrološkom godinom, jedna od loših zadnjih desetljeća praktično. Također smo bili u vremenu kada su cijene električne energije na burzama divljale, tako da ovamo imate nedostatak jeftine energije, jer naša hidrologija, naše hidroelektrane HEP-ove su u smislu samog troška proizvodnje maksimalno tu do 20 eura po megavatu, a recimo kad to izostaje, bilo je nekog doba i po 500 i 600 eura se kupovalo na tržištu električnu energiju, tako da znači tu su jednostavno velike razlike u svemu ostalome. I jasno je ovo što ste uvodno i rekli, HEP je preuzeo odlukom vlade na sebe, na svoj teret, svjesno odlukom vlade, i Skupština HEP-a je odobrila HEP-u da sve one cijene koje su bile regulirane da se iste kao takve naplaćuju. Jasno, sa jasnim obećanjem od strane vlade od prvog paketa pa drugog pa sada i trećeg, da te gubitke koje će HEP ostvariti će vlada nadoknaditi, jer paralelno smo kroz sve te uredbe imali i ovaj privatni dio sektora koji isporučuje električnu energiju, koji istina Bog nije veliki, ali skoro je 10%. Taj dio smo uredno plaćali od strane proračuna i nadoknađivali tim privatnim kompanijama razliku. Tako da nikakvog nema razloga da to ne napravimo i HEP-u samo na ovakav način, ne na taj koju što smo njima radili. Ajde na početku vratimo se još malo na taj iznos gubitaka. Kažete višestruko su veći od 150 milijuna eura. 3, 4, 5, 6 puta. Ali to u korelaciji zapravo sa ovih 900 milijuna eura koje je odlučila vlada dati. Dajete 900 milijuna eura zapravo na prijedlog HEP-a. Tako je. Stručnjaci u HEP-u i stručnjaci u Ministarstvu financija i u Ministarstvu gospodarstva su detaljno analizirali sve te podatke koje smo dobivali od HEP-a i došlo je jasno do te odluke da se to napravi. Razlozi su višestruki. Osim ovog samog fizičkog nadoknađivanja gubitka, naša je intencija da se investicijski potencijal HEP-a uopće ne smanjuje. HEP je sve ove godine u načelu, u prosjeku, ulagao godišnje oko 400 milijuna eura. Dapače, mi želimo da HEP ulaže sada i više od toga, obzirom da su veliki projekti u solarnim elektranama spremni. Sad HEP ima negdje oko 30 megavata instaliranih kapaciteta. Pripremaju se sada ozbiljni projekti od nekoliko stotina megavata koje HEP sada već polako u tenderu dogovara.
mi ne želimo da to stane. Zagrebačka energana toplana je pri završetku, ona je investicija vrijedna 120 milijuna eura i jasno da Sejm Kosinj je dobio sve potrebne dokumente, kreće, to je ogromna investicija od 500 milijuna eura i to je nešto što jednostavno mi ne želimo jer nema smisla zaustaviti investicijski potencijal HEP-a zato što je prvo to potrebno jer u ovoj energetskoj tranziciji treba izgraditi nove kapacitete i to obnovljive da bismo ono malo uvoza što imamo, a to je u načelu maksimalno 20% kad se odbije nuklearna elektrana Krško, da bismo taj dio nadoknadili kroz vlastitu proizvodnju, bilo HEP-a, bilo ostali dionika. Dobro. A drugo i da HEP-ov utjecaj na bruto domaći proizvod i na gospodarski rast i na sve ostalo je veliki, znači izostajanje tih velikih investicija bi se i osjetilo. Znači to nema nikakvog smisla da vlada onda nije se odlučila za ovakav korak. Gospodine Bedrić, gospodine Dekaniću, kažu neki financijski, ekonomski stručnjaci da zapravo dokapitalizacija HEP-a u ovom trenutku nije potrebna, da kompanija nije insolventna, te da te gubitke može nadoknaditi iz vlastitog kapitala. Dakle, kako vas dvojica gledate na ovaj vladin potez ovakve dokapitalizacije? Pa mislim, to su klasa optimisti koji misle da sam HEP bi mogao taj iz svog vlastitog kapitala iznos nadoknaditi. Naime, možda ono što stvara određenu metodološku zbunjenost je činjenica da de facto taj dio koji je HEP potrošio na subvencioniranje struje za građane i poslovni sektor trebao bi biti transparentnije iskazan kao dio one subvencije koje država daje u paketu potpore građanstvu i poslovnom sektoru. Bilo bi puno jednostavnije da rastavimo ono što predstavlja redovito poslovanje HEP-a, što predstavlja nekakve tržišne odnose, pošto se cijena kupuje i pošto se prodaje, a ono što je zapravo po meni na razuman način država, odnosno vlada, se odlučila da pomogne u kriznoj situaciji i jednima i drugima, i građanima i poslovnom sektoru, da se to iskaže kao dio onoga paketa kojega tada preko proračuna, jer i ove pare će doći naravno taj novac preko proračuna, da se iskazalo na taj način, jer nije HEP gubitaš. Od HEP-a se napravilo gubitaša, svjesno, jer se ta subvencija koja je mogla ići direktno preko proračuna prenijela na teret HEP-a. Tako da moralo bi se, možda i sad, kad će ići podaci i završni račun i sve skupa, transparentno i jasno pokazati u kojoj mjeri je tu bila pomoć, a u kojoj mjeri je to redovno poslovanje HEP-a. I tako bi ove sve nedoumice, ja bih rekao, nestale. Činjenica je svakako, nadovezujući se na ovo, da su ove subvencije i ovaj, ja bih to rekao, financijski pritisak na tekuće poslovanje HEP-a, možda su ga dovele u gubitak ili čak i nisu, ali su mu sigurno smanjile reproduktivnu sposobnost, onu investicijsku sposobnost. Usporedimo li recimo HEP sa primjerice INOM prije 20 ili 25 godina, kad je isto tako bila kompletno u državnom vlasništvu, INA je tada isfinancirala rat, INA je tada osigurala dovoljno derivata za domaću potrošnju u najgorim trenucima nastajanja Hrvatske, uz vrlo pristojne tada i relativno niske cijene, i čak nije ni bila gubitaš sve do 7, 8 ili 10 godina poslije rata. Ali cijena je kasnije teško plaćena u situaciji da se INA ipak morala privatizirati i s druge strane su zaustavljena istraživanja u novi razvoj. Tako i HEP. HEP će se možda i financijski moći spasiti, ali bez temeljnog povećanja kapitala i investicijske sposobnosti, HEP neće biti sposoban za ulaganje u energetsku tranziciju. To je zapravo cijena tih relativno niskih energenata koje mi uživamo već godinu dana. Pa da pojednostavimo, HEP-u se mora platiti ili vratiti onaj dio likvidnosti koji nije rezultat njegovog poslovanja, nego ograničenja cijene i predstavlja subvenciju. Dakle. To isto kao da govorimo oni 4000 kuna u vrijeme pandemije, da je to trošak Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Pa da će Hrvatski zavod za zapošljavanje doći u gubitak. Ne, Hrvatski zavod za zapošljavanje je protočni bojler. HEP je protočni bojler aktivne politike države da pomogne u kriznim vremenima na adekvatan način. Naime, ne zaboravimo, mi kad pogledamo razinu BDP-a u Hrvatskoj, mi smo ipak
u donjem dijelu te tablice koliko smo izdvojili za pomoć i stanovništvu i biznis sektoru iz BDP-a. Znači, ovo je jedan potpuno razuman potez, ali ne može biti isključivo teret jedne tvrtke. Gospodine Milatiću, a ima li HEP jasan strateški razvojni plan, recimo do 2030. godine? Evo, i vi ste malo prije govorili o tom investicijskom potencijalu i profesor Dekanić. Zna li se točno u što će se ulagati, a ako nemamo baš jasan taj strateški plan, na temelju čega se onda odlučilo ući u tu dokapitalizaciju? Treba li to biti podloga za dokapitalizaciju? Jasno da HEP ima jasan strateški plan. Mislim, HEP je ozbiljno razvija negdje oko 1400 megavata projekata, a plan je da do 2030. se svakako na mrežu priključi od strane samoga HEP-a oko 700 megavata solarnih i nešto sitno vjetra kapaciteta. To znači da tu postoji jasan plan. Plus, vi morate znati da HEP konstantno revitalizira naše hidroelektrane, što je velika, zahtijeva veliku investicijsku potencijal, ali jasno su one sve podižu svoje kapacitete. Vi morate znati, recimo, da revitalizirana elektrana Zakučac od 650 MW instalirane snage, da je to čudo sada kada je, recimo, kada padne dovoljno kiše, kad ima dovoljno oborina, i to je jedna jeftina energija, obnovljiva, tako da se HEP s time bavi stalno. Paralelno se ulaže u visoko učinkovitu kogeneraciju. HEP je evo sada i spremio se za ovu krizu na način da je i elektranu koja je na nepopularno gorivo, na ugljikovodično gorivo, stavila u pogon za ne daj Bože kad bi došlo do bilo kakvog ekscesa da bi mogla ta elektrana pokriti recimo kompletno ispadanje nuklearne elektrane Krško. HEP mora razmišljati o tome kako da se od elektrane u Plominu koja je na ugljen dogodi neko drugo gorivo. Dobro. Koje jednostavno smo obećali. Premijer je jasno je rekao do 2033. da izlazimo iz ugljena u Plominu. Jasno, to su sve, plus imamo ove velike zahtjeve kad je u pitanju energetska tranzicija. 3 milijarde starih kuna, sada preračunajte u eure, iz Repowera sada se to podiže, mislim, ne duplo, ali 30-40%, skoro i nekim dijelovima i 60% se podižu te investicije u smislu granta prema HEP, ODS-u i HOPS-u za ulaganje u mrežu i za ulaganje u digitalizaciju, posebno za digitalna brojeva, što je preduvjet razvoja obnovljivih izvora ne samo u HEP-ovom vlasništvu i portfelju, nego i ostalog obnovljivog dijela u Republici Hrvatskoj. Znači, ako ste me pitali, evo, mislim da vam ovo prilično detaljno ste kazali. Htio bi u razgovor uvesti, gospodine Dekaniću, i faktor Europske komisije. Ona mora dati zeleno svjetlo za ovu dokapitalizaciju. A što ako ne da? Otvara li se možda put privatizaciji HEP-a? Evo, oporbu je to strah. Podsjećaju upravo na slučaj INE. Da, ali ono je bio drugi slučaj. Kod INE smo mi imali rat neposredno iza sebe i kod INE smo mi imali neki bankarski dug za koji se nije znalo koliki je, a koji se je tada morao na neki način sanirati privatizacijom najboljih tvrtki. Odlučeno je u energetskom sektoru tada da se privatizira i INA i HEP, od HEP-a se kasnije odustalo. A to sada nemamo. I vjerojatno, s druge strane, Europska unija nema razloga da se ne suglasi ako Europska unija opet svoje investicijske potencijale, da kako, preko tržišta, kapitala i svega skupa, usmjerava u novi ekonomski razvoj. Ako će HEP dokazati da ta dokapitalizacija znači novu obnovljivu energiju, nema nikakvog razloga da to Europska unija ne prihvati. Možemo li, gospodine Bedriši, na ovu dokapitalizaciju od strane vlade zapravo gledati kao davanje potpore od strane vlade? Hoće li, po vašem mišljenju, Europska komisija dopustiti toliko ukrcavanje novca u tu firmu? Sve ovisi o argumentaciji. Ako je argumentacija razumna na ovaj način, kako sam bio malo prije spomenuo, da pokažemo da ta dokapitalizacija znači jednostavno kompenzaciju za odljevanje dijela kapitala
koji je otišao u svrhu potpore. Znači, tu je samo pitanje da li će se to prihvatiti kao potpora. Jer Evropska komisija, Svjetska banka, Međunarodni monetarni fond načelno prihvaćaju da u kriznim vremenima država daje potporu, ali gledaju da je to vremenski ograničeno, da je to ciljano i treći je komponenta da to ujedno i tječe na energetsku tranziciju prema zelenoj ekonomiji itd. Tako da mislim da ako se to razumno obrazloži da će to proći. Ali možda da malo stavimo stvari u širi kontekst, ne? U okviru globalizacije koja je bila zahuktala kao proces, liberalizacija je na svim područjima bila itekako podmakla. Međutim, kad je došla kriza, shvatilo se da svaka država, ukoliko želi ostati istinski suverena, mora na svom području upravljati nekim ključnim polugama, to se odnosi prvenstveno na infrastrukturu. Prema tome, da li je to električna energija, da li je to plin, da li su to luke, vrlo razuman je u krajnjoj liniji bio i potez pomoći Croatia Airlines. Jer ako hoćete imati turističku industriju, morate imati neke poluge kojima ćete to napraviti. Pokazalo se na nekim drugim sektorima, da kažem eufemistički, da baš nismo vukli najbolje poteze u privatizaciji, ili je to bankarsko-financijski sektor, da li je to INA, da li je to telekomunikacije, gdje smo vidjeli vrlo brzo, kad smo prodali domaće tržište, a nismo uspostavili adekvatnu regulatornu ulogu, vratimo se na najnovija poskupljenja na trgovačke lance i tako dalje, vidimo da smo prodali što? Prodali smo unutrašnje tržište, a znatno manje na svakom od tih područja doživjeli smo ulaganje istinskog kapitala u nekakve nove tehnologije, nove industrije i slično. Tako da i ovdje kad o tome razgovaramo, mislim da u novom kontekstu, da se vratim na početak pitanja, Evropska komisija, Evropska unija će biti puno senzibilnije prema potezima države. U krajnjoj liniji pogledajte u kojoj mjeri. Njemačka je gotovo dvostruko investirala u potpore od prosjeka Evropske unije, Francuska također, znači ako su to perjanice i najveće zemlje napravile i upravljaju ovim procesima, gdje je problem za Hrvatsku? Dobro, evo, gospodine Milatić, onda nam kažete kako je vlada predočila ovaj potez Evropskoj komisiji. Imate li možda već neke prve reakcije i kad možemo očekivati konkretnu odluku? Pa jednostavno je obrazloži kako je vlada predočila, odnosno kako je, kako će komisija gledati na to. Znači, komisija bi sigurno imala nekakvih primjedaba kada bi smo mi dokazivali da je HEP ima problema i trebamo ga dokapitalizirati, a da to je prouzročilo eventualno favoriziranje jednog dijela gospodarstva, a drugog dijela gospodarstva da se recimo zapustilo. Mi smo praktično kroz mjere vlade i kroz HEP, a rekao sam vam i kroz ovaj privatni sektor koji je plaćen iz proračuna, praktično horizontalno pomogli svima. Znači, za Evropsku uniju tu nema onda dileme. Mi smo jednostavno pomogli svima, nikoga nismo stavili u bolji ili u lošiji položaj, nego svi su bili iz svoje kategorije po mjernim mjestima i po svemu ostaloma u istom položaju. I ovo što je gospodin Vedriši i gospodin Dekanić govorili, jasno je to ko da. Ne može danas ni jedna ozbiljna država u Evropskoj uniji razmišljati isključivo o čistoj liberalizaciji koja je, kad je pitanje električna energija, na sceni još od 2007. godine. Znači, mi smo nju liberalizirali, ali u ovakvim situacijama država je ta koja mora držati poluge i energetski sektor će Evropska unija sve više stavljati u državne jasle, zato da se ne dogodi ova naša ovisnost konkretno o plinu koja je bila stravična i koja je praktično urušila cijeli gospodarski i energetski sustav, jer je plin jasno posljedično podigo cijenu električne energije i sve se to onda zakolutalo. Porazgovarat ćemo još u nastavku emisije i o plinu i moramo se dotaknuti isto Petrokemije. To je vrlo vruća tema u Hrvatskoj ovih dana. No, dajmo ipak minutu dvije oporbi koja smatra da je dokapitalizacija HEP-a jako dobar pokazatelj da vlada ništa ne daje iz svojeg džepa, već da sva pomoć koja je išla građanima dolazi iz poreza, iz proračuna. Prevedeno, građani sami sebi pomažu. HEP je ušao u ogromne gubitke od preko milijardu eura zbog ovog, instrukcije koju su dobili da građanima prodaju energiju jeftinije i treba ih nekako sanirati, pa nema inače će propast, ne? Dakle, uvijek se na kraju računi moraju platiti. Nema besplatnog ručka.
tak je, uvijek na kraju ispadne da nema besplatnog ručka. Plenković gurnuo HEP i Frane Barbarić i ekipa u ogromne probleme i sad se ide u dokapitalizaciju. To ponovno plaćate vi, građani koji nas slušaju, dakle svi stanovnici Republike Hrvatske. Oni su, dakle, sa ovim mjerama koje Plenković eto kao dijeli, dotjerali HEP u ove probleme i sad pokušavaju spasiti što se spasiti da. Postoji mogućnost da se ide i u privatizaciju HEP-a. Dakle, u takvim problemima je HEP. I druga stvar koja je izuzetno bitna kod ove dokapitalizacije je pitanje što će se učiniti s tim novcem. Da li je to samo isključivo za pokrivanje dugova i za financijsku konsolidaciju HEP-a ili ćemo napokon shvatiti da bez jasne politike prema zelenoj tranziciji, gdje Hrvatska kaska za svim državama članicama Europske unije, mi ne možemo naprijed. Ako će dio ovog novca biti usmjeren prema tome da HEP napokon postane predvodnik zelene transformacije Hrvatske, da napokon postane predvodnik u proizvodnji struje iz obnovljivaca, onda je to dobro. A ako ne, samo se nastavlja politika prelaganja iz šupljega u prazno i u stvari jednog statusa quo od kojeg građani dugoročno gledano konkretne koristi nemaju. Evo, gospodine Milatiću, vrlo kratko, molim vas, odgovorite gospodinu Grbinu u šta ide ovaj novac, pokrivanje samo dugova ili u tu zelenu tranziciju? Kratko ću odgovoriti. Ovo je jednostavno najmanju ruku jedno čudno dijagnosticiranje stanja. Znači, kada bi sad napravili anketu i referendum, svi hrvatski građani bi se izjasnili sa 90% da su suglasni sa ovakvim cijenama električne energije. Svi bi to rekli. Nema šanse da ne bi. Znači, vlada koja u ime tih hrvatskih građana upravlja s ovom zemljom je svjesno to napravila i zna da je to dobro radi standarda, da je to dobro radi inflacije, radi svega ostaloga. Ta ista vlada će zagrabiti u porez tih istih hrvatskih građana koje ona predstavlja i jasno će dokapitalizirati HEP koji je u konačnici čiji tih istih hrvatskih građana. Dobro, u što ide ovih 900 milijuna eura? Znači, ide u kapital HEP-a, a HEP će jasno sukladno svojom poslovnom logikom trošiti te novce za ono što je potrebno da bi HEP funkcionirao. Ja bih rekao da će Hrvatska prije svega vrlo lako dokazati svaka hrvatska tvrtka opravdanost investicija i dokapitalizacije ako ide u vlastite energetske izvore, ako ide u nove tehnologije i ako ide u profitabilnu energiju. Da bi zelena energija bila, rekao bih, zelena, dobra energija, ona mora biti profitabilna. I pošto je Europska unija cijela zadnjih 10 godina ušla sa 55% zavisnosti o uvoznoj energiji sa 50 na 55, a eurozona čak na 65%, Hrvatska je tu još uvijek relativno dobra sa 55% zavisnosti. Dakle, Europska unija mora prije svega riješiti veću proizvodnju vlastite energije. A što ćemo sa cijenama plina? Pratite li ovu situaciju i način na koji PPD, dakle jedan od glavnih dobavljača plina, pokuša pritiskati HERA-u koja je upravo završila to javno savjetovanje o prijedlogu izmjena metodologije za izradu cijena plina po kojima se snižavaju cijene plina. Naravno, PPD hoće puno više cijene, naravno hoće zaradu. Čak upozorava šefa HERA-e da krši zakon. E sad, što se plina tiče, mislim da je Hrvatska kao dio Europe, a možda čak još i manje, a teško mi je reći za svaku privatnu tvrtku u Hrvatskoj, jer PPD je privatna tvrtka, koliko su ušle, rekao bih, i koliko su financijski stradale zbog oscilacija cijena plina tijekom prošle godine. Plin se uglavnom u Europi, a to je bila obrana Europske unije od prevelike zavisnosti o ruskom plinu, prodavao na burzama. Burze su nepredvidive i burze kad krenu, kad krene onaj, da tako kažem, ringišpil cijena, tada su burze doista nepredvidive. Drugo polugodište prošle godine, cijelo drugo polugodište cijene plina na TTF-u, dakle glavnoj robnoj burzi u Rotterdamu, su bile iznad 100 eura po megavat satu. Tek 21. prosinca su pale ispod 100 eura. Sve tvrtke koje su eventualno kupovale plin
po onim cijenama od 100 eura, a danas su cijene 40-42 eura, su u velikim problemima. Ali, Bože moj, to je, rekao bih, ako neko od velikih ulagača i igrača na svjetskim burzama izgubi milijardu, kad je Elon Musk izgubio 2-3 milijarde dolara zbog vlastitih rizičnih investicija, nije ga niko spašavao. Da, gospodine Vedrić, PPD zapravo nije htio kazati po kojoj cijeni kupo taj plin. To je dobro pitanje. Prema tome, dok mi ne vidimo potpuno transparentno te kalkulacije, teško je o tome govoriti. HERA je završila javno savjetovanje i bilo bi vrlo dobro i HERA će obrazložiti svoju metodologiju. Ona je jednostavno uskladila elastično prema vremenskim razdobljima u kojima je plin bio skuplji i jeftiniji. Tako da, uvjetno rečeno, vi ste vidjeli nekoliko drugih distributera plina je dosta pozitivno reagiralo na tu novu metodologiju, ali to zaslužuje sigurno posebnu raspravu i teško je u par minuta to apsolvirati. Ali, vi ste isto tako vidjeli u kojoj mjeri su energetske kompanije, baš u ovom proteklom razdoblju, globalno gledano, a onda sigurno i regionalno ostvarivale izuzetne profite ovim vremenima. Pritišće HERA, danas je vaš ministar govorio o pritiscima na njega, na njegov najuži krug kolega, ali nije htio kazati točna imena tih interesnih skupina, interesnih lobija. Želite li ih vi možda imenovati? Jeste li o tome razgovarali s premijerom? Što on kaže na te pritiske? Mislim, ovdje je već spomenuto i to apsolutno stoji. Evo, taman je završeno javno savjetovanje za novu metodologiju. Danas sam se ja baš čuo sa predsjednikom upravnog vijeća, odnosno VD predsjednikom upravnog vijeća, koji je rekao da je dosta bilo primjedaba. Oni će to sve sustavno i sistematično odgovoriti. Dobro. S dužnom pažnjom, jer to tako treba biti. Zakonska procedura će se poštivati. Na kraju će se napraviti nova metodologija kako će se cijena formirati. Danas sam evo imao priliku i na vašoj televiziji vidjeti da nije točno da jedna grupa govori da plin se treba prodavati skupo, da pa će oni podržavaju vladine mjere i svi ovi veliki trgovci podržavaju. Ono što ne samo naši veletrgovci upozoravaju, to upozoravaju i veletrgovci po cijeloj Europi, a to je da treba voditi računa o opskrbljivačima, da ne bi, ne daj Bože, zapali u nekakve probleme. Ali to je sad stvar koju ćemo vidjeti u idućem razdoblju kada se sad ove sve metodologije naprave i jasno da će postoje procesi i načini kako se mogu utvrditi nečiji troškovi. Oni se mogu utvrditi, postoje ACER, postoje sve ostale institucije. Tako da mi tu, danas je naš ministar jasno i glasno rekao i premijer, da tu ne očekujemo nikakve probleme, dapače da će to sve ići na način kako što je i planirano, a to je da će cijena plina biti za građane i za gospodarstvo onako kakva je i bila. I na kraju, vrlo kratko, kakvim vidite budućnost Petrokemije? Je li turski ulagač taj koji će obnoviti proizvodnju? Vidimo da sindikati najavljuju određene sindikalne akcije, njima je pun kufer, svega kažu da će Kutina propasti ako Petrokemija napokon ne proradi. A novi kupac je rekao da hoće, sad treba mu vjerovati, mi nemamo, da tako kažem, mehanizma za provjeru. To je trebalo i provjerili su vjerojatno oni koji su prodavali udjele prije toga. Stiglo je u vaše ministarstvo očitovanje turske grupacije, odnosno poslali su prošli tjedan taj plan poslovanja, plan investicija. Sad se to vjerojatno sve skupa pregledava, pa ćemo vidjeti što će se dogoditi. Zanima me koliko je sporna točka zapravo taj dio vezan uz dekomponiranje CO2, troška dekomponiranja CO2 koji nastaje pri proizvodnji umjetnih gnjojiva. Koliko mi je trošku riječ, znate li? Ko će to plaćati? Je li tu zapela čitava priča? Pa, koliko ja znam, to je sve u postupku usuglašavanja. Danas je i naš ministar rekao da to ide kraju. Istina Bog, ja taj dio ne vodim, nego kolege koji su isključivo za industriju. A što ste čuli? Ali mislim da to ide kraju i da će to biti u redu. A što se tiče troškova CO2, to je jasno ko dan. Petrokemiji i svim emiterima trebamo pomagati na način da investiramo u zbrinjavanje CO2 i da evropska sredstva koristimo da bi oni mogli biti konkurentni. Neovisno o vlasniku Petrokemije, država će investirati u CCS tehnologiju, zbrinjavanje CO2. Gospodine Vedrić, evo na kraju, može li ovo biti ključna točka nekakvog spora?
Pa ako je usuglašavanje u toku, ukoliko se dogovore tehnološki i investicijski dva partnera, moglo bi dobro završiti. Ali očigledno da usuglašavanje zahtijeva određeno vremensko razdoblje. A kako bi to trebalo biti optimalno usuglašeno po vašem mišljenju? U onoj mjeri da novi ulagač bude konkurentan, a da ta konkurentnost nije isključivo na leđima države. Gospodo, hvala vam puno što ste bili gosti večerašnjeg Otvorenog. Molim, hvala. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Lijep pozdrav i laka vam noć.